HDZ sa svojim programom koji ćete ovdje dobiti i koji u stvari možete naći na mrežama pokazuje da su ti izazovi, da ćemo nastaviti na njih odgovarati. Prije svega je mir i sigurnost naših granica i zaštita Hrvata ban naših granica, znači u Bosni i Hercegovini, jačanje prava konstitutivnog naroda. Ono što smo uradili u ovom periodu proteklom je da ih očuvamo kao legitimne pripadnike naroda koji zastupaju u vijeću ministara interese Hrvata u Bosni i Hercegovini. Međutim, naredni period predstoji gdje se mora promijeniti izborni zakon i dovesti pravog pripadnika hrvatskog naroda u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da se ne bi dešavalo, kao što smo vidjeli u proteklom periodu, glasovi koji idu prema proiranskoj politici, što je izuzetno ključno u ovim trenucima kada vidite čitavu uzburkanu scenu na Bliskom istoku, promjene koje će se dešavati sa Iranom i sa svim onim sigurnosnim izazovima gdje se ne samo granice Europske unije će biti ugrožene, nego novi migrantski valovi zbog svih ovih prijetnji koje možemo iskusiti zbog geopolitičke situacije mogu itekako afektirati mir i sigurnost evropskih građana, a prije svega građana Republike Hrvatske. Mi se zalažemo za proširenje, za prava Hrvata na Zapadnom Balkanu od Srbije, Crne Gore i svih onih drugih država gdje su oni manjina i tražimo da apsolutno se poštuje reciprocitet koji imamo u Republici Hrvatskoj, da se poštuju njihova prava, kulturna zastupljenost i očuvanje njihovog kulturnog identiteta. A to smo radili i činili kroz naš rad u vanjskoj politici i u zagovaranju znači svega onoga što te zemlje koje žele da pristupe Europskoj uniji moraju poštivati da bi dobili pozitivnu ocjenu i napretka. I za to je Europski parlament ključna institucija koja je u biti najveći odvjetnik proširenja na Zapadni Balkan, a naša lista apsolutno je u tome dokazana i kroz rad, kroz izvješća i kroz sve ono što je učinjeno da bi se atmosfera koju imamo na granicama sa Republikom Hrvatskom i jezik i retorika koju smo imali u prošlosti ublažila i postala više proevropska. Ono što jeste bitno ovdje napomenuti je da smo i kroz Europski parlament njegovali kulturu sjećanja i osude svih totalitarnih režima, počevši od komunizma, nacizma i fašizma, i to ćemo i dalje nastaviti kao kroz naš rad u Europskom parlamentu. Tu imamo izuzetno jaku suradnju sa zemljama iz istočne Europe, ali u recentnoj povijesti moramo ispraviti sve one nepravde koje su nanesene prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini i kulturi sjećanja koja ne postoji prema žrtvama koje su tamo načinjene od Nove Bile, gdje su Hrvati bili u okruženju, gdje su nestali i gdje su se kroz crkve pravile bolnice, jedan bijeli put, ali nikada njihova priča nije bila ispričana na adekvatan način. Znači, sve ono što se je dešavalo u našoj recentnoj povijesti mora biti apsolutno artikulirano kroz Europski parlament, nastavak te artikulacije i vraćanje Hrvata i njihovog prava na obranu koje su imali na pravu stranicu povijesti. To je rađeno, to je učinjeno i s tim će se nastaviti raditi. Mi smo glas Hrvata onda gdje su oni obespravljeni, gdje je njihov glas oduzet, i izuzetno jeste bitno da se ta činjenica poštuje i da se ugled koji smo već ostvarili u Europskom parlamentu i u europskim institucijama nastavi kroz jednu veliku potporu i od strane svih onih koji razumiju da je povijest, mir i sigurnost ključna za stabilnost i za sadašnjost same Republike Hrvatske i njezinih građana. Ja smatram da su ovo ključni izbori, ovo su izbori koji će odrediti da li se mi krećemo pravcem demokracije
ili autokracije. Europska pučka stranka zagovara apsolutno borbu protiv svih autokratskih režima, poštovanje ljudskih prava i u tome mi kao HDZ Republike Hrvatske slijedimo i uključeni smo u borbu protiv svega onoga što nam je prijetnja nakon svih ovih izazova, počevši od pandemije COVID-a do agresije na Ukrajinu, gdje vidimo da se suočavamo s jednom velikom borbom i propagandom. Samo ću, kao činjenicu ću spomenuti da je Rusija uložila više od 1,100 milijuna eura u propagandu, znači u taj hibridni rat. Europa je tu puno zaostaje, ali ono što jeste činjenica na što se mi snažno oslanjamo je suradnja s medijima da iznose činjenice i da se u toj borbi za demokraciju skupa s nama zajednički bore. Još jednom ću napomenuti da je bitno apsolutno očuvati neovisnost medija, ulaganje u njihovu samostalnost i odvojenost od medijskog klijentelizma koji također može biti jedan od instrumenata u ovoj borbi. Zahvaljujem. Hvala lijepa.